Drage gledateljice, poštovani gledatelji Osječke televizije i još 9 partnerskih televizija, u ime ekipe Bujice želim vam dobro veče. U studiju Bujice pozdravljamo i našeg gosta, a to je nezavisni saborski zastupnik i jedan od ključnih ministara sada, bivši ministar, gospodin Slavko Linić. Gospodine Liniću, dobar vam večer. Dobar večer vama i vašim gledateljima. Na početku ćemo, kao što je to običaj u Bujici, pogledati uvodni prilog naše kolegice Lorene Šafarić. Idemo mu pustiti priliku da pokaže da brine o ovoj zemlji i njenim ljudima. Iako donekli sluša savjete skupog američkog PR savjetnika Aleksandera Brauna, Zoran Milanović ipak ne može odoljeti vlastitom prgavom karakteru. Jučer se namjerno nije pojavio na sastanku s predsjednicom Republike Kolindom Grabar-Kitarović. Vrlo žalosno. Predsjednica Republike doista od početka mandata pa do danas nastoji smanjivati društvene konflikte. Predsjednik vlade ih nastoji zaoštravati. Šefu oporbe Tomislavu Karamarku ipak je bilo lakše otići na Pantovčak, između ostalog i zbog toga jer se on već navikao rano dizati, dok Milanović, prema tvrdnjama dobro upućenih, izbjegava rano jutarnje sastanke. S obzirom da je predsjednica čelnike stranaka pozvala na sastanak u 9 sati ujutro, to je za Milanovića ipak bilo prerano. Ta je njegova principijelnost potpuno nesvrhovita, svodi se isključivo na inat, čisto inačenje, i na to kako on zapravo izgleda. Ne samo u očima javnosti, nego kako izgleda sam sebi. Valjda kad stane pred ogledalom. Jesam li ja dovoljno odlučen? Are you talking to me? Osim negativnih reakcija koje su uslijedile zbog neodlaska na Pantovčak, Milanović gubi poene i u Zagrebu, gdje je nesalomljivi Milan Bandić ponovo proživljava zvijezdane trenutke. Ovdje nije u pitanju to je li Bandić u zatvoru i je li on kriv, nego zašto se izbjegava istraživati druge, one koje ova vlast štiti i koji odgovaraju neposredno ovoj vlasti. Policijska farsa kojom se iz političkog života Hrvatske nastojao eliminirati prvi čovjek Zagreba doživjela je pravi debakl, a veliki dio pravosuđa više ne pristaje na Milanovićeve neformalne pritiske. Što je on zapravo jedini akter koji nastoji trenutno zloupotrebljavati nacionalni represivni sustav. Postoji zapravo nešto što potvrđuje taj dojam da se represivno pravosudni sustav zloupotrebljava u političke svrhe, a taj je koji predmeti, koje osobe i koji slučajevi i dalje ostaju nedodirljivi. Drugi Milanovićev veliki neprijatelj Slavko Linić također je dobio svoju satisfakciju kada je u slučaju Spačve pravosuđe potvrdilo ispravnost njegovog ministarskog postupanja. Sada i Linićeve optužbe na račun policijskog USKOK-a imaju dodatnu težinu. Ostaje jedan dojam da se on kontinuirano zloupotrebljava isključivo u svrhu progona ili obračuna sa političkim protivnicima i političkim neistomišljenicima u stranci, u koaliciji i izvan nje. Represivni standard inauguriran u slučajevima Bandić i Linić mogao bi se na kraju odbiti o glavu samome Milanoviću i članovima njegovog užeg kabineta, ali i obitelji. Javna je tajna da su kaznene prijave protiv nekih SDP-ovih ministara, ali i premijerova brata Krešimira Milanovića, već napisane te da stoje u ladicama gdje čekaju promjenu vlasti. U Hrvatskoj postoji jedno tijelo koje se bavi nacionalnom sigurnošću najviše razine. I ono se zove Vijeće za nacionalnu sigurnost. Da li bi se ono trebalo baviti obitelji Zorana Milanovića, premijerovim bratom koji prima milijunske kredite od banke koja je u sporu sa Hrvatskom državom, ili ne, ostavljam to ljudima da zaključe. Ali sam siguran u jedno, jer sam to osjetio na svojoj koži. To se tijelo bavilo sa mnom i mojim bratom i načinom koji je on zaposlen u jednoj državnoj službi. Taj tip pogodovanja obitelji je predvorje korupcije ili već duboka korupcija,
o gospodinu Milanoviću i njegovim obiteljskim vezama znali smo što šta i prije nego što je preuzeo vlast. Vrlo je vjerovatno da nakon preuzimanja vlasti ta pogodovanja obitelji i povezanim osobama samo bujaju. Mi se zapravo trebamo pitati zašto mnogi nisu u zatvoru i javno se to pita. Iako je šef SDP-a i predsjednik vlade u nekoliko navrata javno ustvrdio da nema nikakve veze s djelovanjem policije i pravosuđa, malo je tko u to spreman povjerovati. Zaštićeni su i neki poduzetnici koji su bliski vlasti, neki medijski izdavači koje vlast kontrolira i koji čine usluge ovoj vlasti. Iako su o njima objavljeni brojni podaci i za njih se vuku repovi afera. I najnoviji slučaj nagodbe državnog odvjetništva i vlasnika Indeksa Matije Babića pokazuje da se politički vrh itekako miješa u odluke tijela koja bi trebala biti nezavisna. Babiću je zbog pakta s Milanovićem omogućena zamjena zatvorske kazne za dobrotvorni rad, iako je prema vlastitom priznanju sudjelovao u teškom kriminalu i višemilijunskim pronevjerama. To je u normalnoj državi sasvim dovoljno za ostavku gospodina Milanovića. Gospodine Liniću, evo odmah na početku da možda krenemo komentirajući prilog i ovo na kraju, imat ćemo još i više tema. Ova nagodba vlasnika Indeksa Matije Babića sa tužiteljstvom za mnoge je sporna. Čovjek je dobio godinu dana zatvora za višemilijunske pronevjere. Tih godinu dana zatvora zamijenjeno je radom za opće dobro. Kazna koju je dobio je 300.000 kuna plus mora vratiti protupravno stečenih, čini mi se, 2,8 milijuna kuna. E sad tu postavljamo cijeli niz pitanja. Neki drugi ljudi su za puno manje iznose, a slična djela završili u zatvoru i nije im omogućena ovakva nagodba. Je li ona posljedica zapravo koordiniranog djelovanja i dobrih odnosa premijera i vlasnika Indeksa? Uvijek mogu govoriti o svom razmišljanju, svom stavu. Kad je u pitanju Matija Babić i njegova kolegica, to je proces koji se vuče još prije 2011. godine, kad je utvrđeno da je oštetio državni proračun za 6,5 milijuna kuna, ne 2,8 milijuna kuna. Prema tome oštetio, pokrao. To je učinio Matija Babić sa svojom kolegicom. Ne samo to, on je zatvarao 2-3 tvrtke i ostavio pokradene novinare koji nisu dobili niti svoju plaću, niti ono što su zaradili. Prema tome, on se pokazao kao osoba koja ne poštuje hrvatske zakone i kojima je otimanje sredstava nebitno. E sad, ono što je tragedija, što su svi ti postupci okončani još pred godinu i pol dana. Svi. I točno se zna što je učinjeno. Kao što vidimo, godinu i pol dana se nije poduzimalo ništa od koga? Od policijskog USKOK-a. Jer budimo iskren, kada i idu optužnice sa zahtjevom za pritvor, idu na bazi zahtjeva policijskog USKOK-a. Prema tome, ja bih još nešto dodao. Nije da je Matija Babić samo pokrao državni proračun. Matija Babić je to učinio što je preko 300 mladih osoba, koji su napunili 18-19 godina, koristio i oni su mu bili suučesnici u krađi države. Prema tome, odgovoran je što je mlade ljude tjerao na zločin. U isto vrijeme, on ih je učio kako bez rada dobiti novac. Jer oni ništa nisu odradili, a zato što su dali svoje ime, dobili su 5% ukupno onog što je pokrao državni proračun. Prema tome, ja bih rekao, to je jedno jako teško djelo. Ne samo zbog krađe državnog proračuna, nego uvlačenje u suučesništvo mladih osoba koje su tek počeli život. Gdje smo mi došli u sukob, osobno ja i Matija Babić? Pa vidite, Matija Babić je koristio Indeks da bi blatio predstečajne nagodbe kao jedan reformski zahvat kako oporaviti hrvatsko gospodarstvo. A samo se treba podsjetiti da je Matija Babić
postavio također zahtjev da se njegova tvrtka kroz predstečajnu nagodbu jednostavno otpiše ogroman iznos pokradenog novca. Ali s obzirom da on nije bio dužnik zbog nekih poremećaja u poslovanju, nego zbog krađe, Porezna uprava je to odbila. Tog trenutka počinju svi napadi kroz Indeks portal. Osobno ja, Slavko Linić, zaključujem da je bio u doslugu sa policijskim uskokom, njegovim šefom Bertinom. Zašto? Jer napisi o predstečajnoj nagodbi nisu rezultat rada njegovih novinara, nego policijskih iskrivljenih podataka koji su oni ispisivali da bi se mogli obračunavati sa mnom. Prema tome mi imamo jedan portal koji se obračunava sa ministrom financija zato što nisam prihvatio da mu oprostim pljačku i krađu. Gospodine Liniću, može li se to svesti pod zajednički nazivnik medijskog reketa? Jesu li oni vas na neki način reketarili? Pa to nema dvojbe da ne samo oko predstečajnih nagodba, kad se sjećam rešetaka, ja iza rešetaka, naslovnica Indeksa, u Indeksu jednostavno sve moguće kriminale. Kad se sjetim njegovog privatnog Facebooka, gdje on smatra da treba zatrt ne samo mene, svu moju obitelj, sve oko mene treba zatrt, jer smo mi ti koji smo zločinci Hrvatske i opljačkali Hrvatsku. Zamislite danas, kad je samo potpisao, ne znam ni da li je potpisao tu nagodbu. Potpisao je priznanje. Priznanje. Znači, on je priznao da je pokrao državu i da je počinio kazneno djelo. On na Facebooku piše, moj novac bi i onako otišao u ruke Sanadera, Šegona, otišao bi u ruke, ne znam ja, kojih sve političara. Može li se za njega reći da je kriminalac na neki način? Da, on je zaista kriminalac ili je priznao kriminalno djelo i osuđen je. Prema tome tu više nema pitanja da ili ne. Čak je pravomoćno osuđen jer je potpisao nagodbu. Znači više nema žalbi, nema ničega. On je osuđen za pljačku države. I ono što je, dobro je i prošao, jer je u obvezi vratiti 50% onoga što je ukrao državnom proračunu i jel umjesto u zatvoru iza rešetaka on će jednostavno guliti krompire. Ali ono što moramo isto tako reći, gdje je problem tog istog čovjeka? Problem je da on blati mnoge druge, da jednostavno on se bavi reketarenjem, on je taj koji priča i opravdava svoju pljačku, a zaboravlja da novcem koji on nije uplatio ugrožava da nisu rasle mirovine, da imamo niske plaće, da jednostavno otpuštamo ljude u državnoj upravi, jer on i njemu slični su ti koji pišu svoje zakone i misle da mogu raditi što god hoće u ovoj Hrvatskoj. On se između ostaloga narugao i 100%-nom invalidu Đuri Glogoškom, propitkuje njegovu mirovinu, riječ je o čovjeku u kolicima. Je li to dio tog moralnog lika koji zapravo je, evo, proganjao i vašu obitelj ne preza ni pred čim, a možda ipak zbog nekakve sprege? Evo, glavno pitanje za vas, gospodine ministre, ja kažem ministar, ali jednom ministar uvijek ministar, ima li s njegovim obračunom s vama veze Zoran Milanović? Pa osobno držim da da. Zoran Milanović je taj koji se sa mnom počeo obračunavati i ocijenio da će me najlakše srušiti na predstečajnim nagodbama. Pa ako se sjećate, on je smatrao da to ne valja, on je smatrao da to treba ukinuti, pa jedino pod pritiskom svjetskih stručnjaka iz MMF-a i Svjetske banke je ipak shvatio da priča gluposti, pa se povukao. Ali je koristio, to ja smatram da je koristio Indeks portal, da bi jednostavno neprekidno blatio mene i moje suradnike koje su itekako odgovorno odradili taj posao. I ono što je, nije bitno obračun sa Slavkom Linićem, bitno je nešto drugo. Jednostavno, mogućnost da hrvatskom gospodarstvu pomognemo da otpiše dugove, i to najviše u bankarskom sustavu, jer kad gledate ono što je u 2,5 godine načinjeno, na 2200 pozitivnih predmeta, otpisano je preko 17 milijardi kuna. Od čega država samo 1,5 milijardu. Najveći dio su u biti bili šuplja, obveze prema nekim
povezanim društvima i dobrim dijelom prema bankarskim sustavima. Danas Narodna banka ocjenjuje da se premalo otpisalo, da su banke više trebali otpisati. Kad promatrate zadnje izvješće o potporama, vidite da je samo 4% tih ukupnih potpora dano u otpise, a da je trebalo dati daleko više. Prema tome da smo taj instrument koji je jednoglasno u Saboru podržan od svih, poslužio premijeru da restrukturira i da zaštiti svako radno mjesto u lošim financijskim tvrtkama, njemu je to služilo za privatni obračun sa Slavkom Linijom. To je najveća šteta, što u biti instrument koji je dobar, koji je svugdje u svijetu prisutan, u Hrvatskoj radi napisa u indeksu, radi zlo namjere Milanovića, nije dao potrebne efekte. Dajte mi recite ovo kad ste govorili o policijskom USKOK-u i njegovom šefu Mario Bertini. Vi dakle tvrdite da je taj portal zapravo bilten policijskog USKOK-a koji služi za obračun sa nepočudnim poduzetnicima i političkim protivnicima. To je moje mišljenje, dokaze za to i nemam, ali znate, tragedija je da mi više ne znamo što je posao policije. Jer dobar dio procesa koji provodi Bertina i nisu njegov posao. Mogu spasti u prekršajne dijela ili čak mogu u proces krim policije. Nitko ništa ne radi kad su u pitanju protivnici Milanovića. Sve to radi osoba koja je šef policijskog USKOK-a i koji se time bave. To je samo moje mišljenje. To je ono što ja mogu govoriti, građani mogu sami ocjenjivati što žele i kako žele misliti, ali nažalost to su sve više i više činjenice i zato imamo problema, jer sa ovakvim vođenjem kaznenih postupaka, sa ovakvim procesuiranjem, mi imamo sada pravosuđe koji zaista ne može donositi definitivne odluke. Njihovi su postupci, istrage, dokazi nedovoljni da bi pravosuđe moglo presuđivati. I zato imamo ovoliku ludnicu, ja bih rekao, u pravosudnom procesu gdje je uvijek pitanje što se dogodilo. A odgovor je vrlo jednostavno. Loš posao policijskog USKOK-a i Bertine sa zlim namjerama i onda to imamo ovako kako danas izgleda. Kad govorimo o njihovim zlim namjerama, zanimljivo, evo, u slučaju Agram, Miro Laco završi u Remetincu radi 15.000 kuna koje nije ni vidio. Riječ je dakle o putnim nalozima, riječ je o pomoći jednoj bolesnoj ženi. On je tobože mogao utjecati na svjedoke. Kako to da Babić u jednom procesu teškom, kao što ste vi rekli, 6,8 miliona kuna, dakle gotovo milion eura, a ne 15.000 kuna, nije završio u istrazi radi potencijalnog utjecaja na svjedoke. Je li on možda utjecao na svjedoke? Ali budimo iskreni, nije utjecao jer je proces završen. On je samo blago kažnjen. Budimo iskreni, jednostavno je dobro prošao za kazneno djelo koje sam priznao. Ali ja bih to usporedio s nečim drugim. Jedan Miro Laco dao je službeni automobil grada građanki Zagreba koja ima ime i prezime, ona je dio grada Zagreba, da ide na liječenje. On je zbog toga u pritvor otišao. Otišao u pritvor. Ali onda mi objasnite koja je ovo država u kojem ministar zdravlja na godišnji odmor ide sa službenim automobilom i službenim vozačem. Znači on je otišao na godišnji odmor. On se otišao skijati. On se samo ispričao građanima. Probajte mi odgovoriti, zašto ga Bertina nije stavio u pritvor? Znači, na potpuno adekvatno istom poslovima. Gradski automobil, državni automobil. Za gradski automobil i 15.000 kuna štete, odlazite u pritvor i izlazite temeljem jamstva koje ste dali. U isto vrijeme, miljenik Milanovića, gospodin Barga, odlazi na skijanje, potroši daleko, daleko više i nije sankcioniran, nije pretvoren. Ja takvu pravdu u Hrvatskoj ne mogu razumjeti. I to je ono zašto ja često govorim da trebamo se boriti protiv političkog i policijskog progona. Jer jednostavno na potpuno identičnim slučajevima pogledajte kako djeluje
vrtina. Evo, imali smo u prilogu i jedan mali dio koji se odnosio na Milana Bandića. Kako vi gledate na taj, neki kažu, policijsko-pravosudni cirkus iz razloga jer čovjeka malo puste, malo ga hapse, pa ga malo opet hapse, pa ga puste. Na kraju mu popularnost u gradu Zagrebu, radili smo ankete, uistinu raste. Znači, građani na to nisu nasjeli. Vidjeli smo tamo revne djelatnike policijskog USKOK-a kako čak i monitore od kompjutora iznose, baš kao da je u nekom monitoru nešto pohranjeno. Dakle, oni imaju izuzetno tehničko znanje. Kako komentirate to sa Bandićem? Je li on žrtva Zorana Milanovića na jedan sličan način na koji su pokušali zapravo obračunati i s vama? Pa, moje mišljenje da ako je netko i ima nešto protiv Milana Bandića i ako postoji zaista bilo kakvi dokumenti i dokazi, jednostavno se proces mogao odvijati i bez hapšenja. Jer cirkus o tome da će netko utjecati ili neće utjecati na svjedok, pa to su sve djela koja su njemu nameću na teret od daleko ranijih godina. Prema tome, jedna ozbiljna policija, jedan ozbiljan policijski USKOK je trebao imati masu tih dokumenata, dokaza. Ali očito da je to zbrda zdola opet rađeno u policijskom USKOK-u i da je to razlog da imamo puno problema u pravosuđu. I da je u biti policijski USKOK taj koji jednostavno ogroman, ogroman problem čini državno odvjetništvu i USKOK-u, a da ne govorimo onda i pravosuđu. A doći je to u pitanju, onda osobno sumnjam da je to običan obračun. Običan obračun Zorana Milanovića sa Bandićem. I to je tragedija. Iz razloga što je on ipak gradonačelnik grada Zagreba, što se baca ogromna sumnja, a vidimo da jednostavno zasada od svih tih dokaza mi imamo ono, mogućnost da Bandić nastavi svoj posao kao gradonačelnika i da jednostavno vrlo oprezno pokuša ne dodirnuti svjedoke koje jednostavno pravosuđe i organi gonjenja pokušavaju jednostavno dobiti da bi pripremili optužnicu. Znači, neshvatljivo je da ako je toliki kriminalac Bandić, pravosuđe nema potrebnih papira od strane policijskog USKOK-a da donose bilo kakve jednoglasne, ozbiljne, nedvosmislene odluke. Onda ne možete zaključiti drugo nego da je to sve u funkciji obračuna Milanovića sa njim. Kad govorimo o tom obračunu, evo, spominjali smo i Lacu i druge, vrlo brutalni su ti ljudi iz policijskog USKOK-a bili i prema gradskim dužnosnicima i prema članovima njihovih obitelji i prema običnim ženama koje rade tamo u poglavarstvu. Vrlo su bili onako arogantni, bavili su se zastrašivanjem, hrpa ljudi me nazvala da mi to kaže. Nešto slično radili su i vama. Što nam možete reći o tom modusu operandi? Je li istina, gospodine Liniću, da su vam u nekim trenucima, nakon što je Milanović naredio vaš progon, zapravo krenuli na obitelj? Pa ja bih rekao da, kao što vidite, ne želim nikad reći da je to kriv policijski USKOK. Uvijek velim Bertina koji vodi policijski USKOK i njemu vrlo odani kadrovi. U tom policijskom USKOK-u imate ogroman broj profesionalaca, odgovornih ljudi koji ipak su po hijerarhiji dužni izvršavati neke poslove. I ono što ja znam iz pojedinih procesa gdje su oni učestvovali, to su ljudi koji su korektno odradili svoj posao, zaista su se korektno ponašali i nisu pokazivali ni najmanje ove brutalnosti o kojoj vi govorite. To je ono što ja znam. Ono što ja mogu reći, to je da sumnjam na policijski USKOK, da je zaista putem nekih svojih ljudi prijetio prijateljima, prijetio poslovnim partnerima sina moje supruge. Indeks portal vam je falsificirao fakturu tvrtke sina moje supruge u kojem fakturi je pisalo da toj tvrtci, neka tvrtka koja je radila za poreznu upravu,
moj godišnji odmor na brodu, koji inače moji supruge, plaćaju mom sinu. Indeks portali, novinari su ga nazvali, on je ostao šokiran, rekao to je falsifikat, dajte mi podatke, nisu mu dali. Moj sinica, suprugin sin, se obratio državnom odvjetu, koji zaista utvrdilo da je to falsifikat. Znači, falsifikatom su se bavili. Što mislite? Ja, mene niko neće ubijediti da to nije učinio Bertina zajedno sa Indeks portalom. I zato je on dobro prolazio u postupcima gdje je ukrao državi 6,5 miliona, gdje je mlade ljude uvukao u kriminal. Zato je dobro prolazio. Jer je služio da bi se ovakvi falsifikati izbacivali van. Naravno, kad je novinara se pitalo, pa recite nam, tko vam to dao? Odbili su reč, jer kao štite svoj izvor. Se zamislite. A izvor je Bertina? Ja smatram Bertina. Prema tome ne mogu tvrditi. Ali, mora Bertina objasniti zašto nije uhapsio Babića. I onda ćete doći od odgovora i mojih sumnji. Da, on je taj koji se time bavi. Nije to jedino. Neću govoriti o drugima, sve ćete polako vidjeti. Sada, po svim medijima, kruži jedna priznanica gdje sam ja potpisao da sam dobio 12 miliona eura za prodaju nekih bijelih noća. Vi ste onda jako bogat čovjek. Da, stvari u tome da supruga mi prijeti, veli, ništa od toga nije vidjela. Veli, gdje to skriva. Ko zna gdje je to? Prema tome, zamislite na što se dolazi sa tim idejama da se neprekidno podmeće. Pa dozvolit ćete. Hoće li neko za to, ako ne danas, ali za godinu dana, odgovarati? Postoji nešto što se zove zlouporaba položaja i ovlasti. Da. Boje li se ti moćni policijski šefovi ili šef kojeg ste naveli da jednog dana možda bude morao polagati račune nekome za to što radi? Pa ne boje se. Oni smatraju da su zaštićeni i da se ne moraju bojati. Oni to rade jednostavno, jer vjerno služe pojedincima na vlasti. Kakva je uloga Ranka Ostojića? Mi ga zovemo Ostoja Ranković u emisiji. Dobar, u toj priči. Ja nisam dobar sa Rankom Ostojićem, dobro, pa onda ne bih htio niti komentirati, jer kad gledamo sve ono što se događalo oko Spačve, državno odvjetništvo je za mjesec dana zaključilo da nema nikakvih zloupotreba, da je sve odrađeno tu, kako treba. Tu ste treba. Isto doživjeli medijski linč. Spašena su radna mjesta, spašena je jedna dobra tvrtka, vi ste ispali glavni negativac, a onda kad je vijest objavljena da zapravo je vaša uloga tu bila čista, o tome su ti isti mediji koji su vas razapinjali na križ šutjeli. Pa, dobro, objavljena je vijest da je državno odvjetništvo jasno poslao poruku da tu nema ništa. Ali uvijek je pitanje zašto je neko čekao 6 mjeseci. Zašto 6 mjeseci je bilo potrebno kad je državno odvjetništvo u roku od 30 dana imalo sve podatke, jer smo jednostavno sve podatke i dostavljali državno odvjetništvo vezano za procese predstečajnih nagodbi. I onda dobijete odgovor. Ranko Ostojić nije htio dati završno izvješće. Smatrao da još uvijek treba nešto istraživati. Znači, ko je potencirao? Tako je. Ko je potencirao? Mislite da je tu sprega Milanović Ostojić? Pa, mogu samo sumnjati. Uopće nije bitno u funkciji koga pojedinci djeluju. Ali je uvijek osnovno, jer najmanje je bitan Slavko Linić. Ponavljam, šteta je načinila jer se puno više moglo postići kroz predstečajne nagodbe. Kroz predstečajne nagodbe u svega 2 godine i 3 mjeseca mi smo spasili 32 tisuće radnih mjesta. Mi smo također, mi u Ministarstvu financija na čelu sa mnom i mojim suradnicima, od 7.500 odradili 2.200 pozitivnih. Pravosuđe je podiglo svoju efikasnost i pripremili sve ono što je potrebno. Ja smatram da nije bilo ovog negativnog obračuna sa predstečajnom, jer se s time obračunavalo sa mnom i mojom popularnošću, gdje sam bio daleko popularniji od Milanovića, ne bi bilo spašeno samo 32 tisuće. Daleko više. Bankarski sustav bi mislite daleko više. Mislite da je problem to što ste bili popularni od premijera, pa, u anketama? To uopće ne morate dvojiti. To je njega jako pogodilo. To je ono što on nije mogao podnijeti. On u vladi najnepopularniji, a ministar koji provodi reforme, koji gura i predstečajne, i fiskalizaciju, i poreznu disciplinu, taj ministar je najpopularniji. Milanović to nije mogao shvatiti. Nije. I odabrao je način
da mu je spačva. I sad zamislite, tamo spašeno 650 radnih mjesta. Ta tvrtka od kad je završila predstečajni postupak redovito plaća poreze, redovito, niti dana kasni plaća, plaća sve vjerovnike, počinje izvoziti. Ali vas je Ostojić za to istraživao? Da, nije htio ni zatvoriti istragu dok nije proteklo više od 6 mjeseci. Moramo ja na gledam ono što se dogodilo, jučer sam bio napokon sretan, jer na svim medijima je objavljeno uspješna predstečajna nagodba za Borovo, spašena radna mjesta i ovo. Moram reći da, eto, zahvaljuju što vjerovatno više se niko sa mnom ne obračunava, onda se napokon vidi da i te predstečajne nagodbe daju itekakvu efekt. Naročito evo, u slavonskim mjestima gdje je to jako važno. Idemo na reklame, dragi gledatelji. Nakon reklama ćemo zapravo otkriti neke stvari vezane uz prvog brata Hrvatske, Krešimira Milanovića. Proljeće je pravo vrijeme za uređenje vašeg doma. Salon namještaja Naš dom prava je adresa za to. Veliki izbor kvalitetnog i funkcionalnog namještaja sve na jednom mjestu. Od sada i na novoj adresi u Osijeku, Svetog Leopolda Mandića 111V na Čepinskoj cesti. Sajam zove lovce, strasne ribolovce, dođite na sajam, vi zove Salori. Tražite li čamce, oružje ili mamce, ponuda je velika, prava prilika. Samo je lafina, pivo, razna vina, spremili smo za vas mi, kušajte ih vi. Dođite na 12. sajam lova, ribolova i turizma Salori i 19. sajam automobila i prateće industrije Motomobil od 17. do 19. travnja na Pampasu. Singentini hibridi nove generacije Lucius Iridium Senko. Kakva kvaliteta, kakav urod. Stabilni i visokoprinosni. Lana Karlovačka tiskara najveći je proizvođač tiskane komercijalne kartonske ambalaže, a uz to je i klasična tiskara za proizvodnju brojnih grafičkih proizvoda. Kutije i upute za farmaceutsku industriju, kutije za prehrambenu industriju, kutije iz valovitog kartona, samo su dio asortimana čiju kvalitetu potvrđuju naši klijenti, renomirane tvrtke hrvatskog gospodarskog života. Suvremena tiskara i moderna tvornica visokokvalitetne kartonske ambalaže. Lana Karlovačka tiskara d.d. U 1971. u Samoboru je osnovana tvrtka Div, danas članica Div Grupe. Sve je započelo tvornicom za proizvodnju vijičane robe, a širenje asortimana i ulaganje u nove tehnologije dovelo je do današnje brojke od 3.500 zaposlenika, te statusa europskog lidera. Div Grupa primat u brodograđevnom i drugim sektorima, osim vijičanom robom, ostvaruje i visokokvalitetnim asortimanom strojarskih dijelova, pribora za željeznički program, kao i proizvodima prema nacrtima naših klijenata. Posebno mjesto zauzima građevinski mjernik, te alat opće namjene iz našeg brenda Modex Profiline, koji zadovoljava najviše standarde kvalitete, ali i sve potrebe naših kupaca. Provjerite vi zašto su naši klijenti jedni od najvećih svjetskih brendova i zato kada tražite kvalitetu, zatražite proizvode Div Grupe. Hrvatski tjednik otkriva obavještajnu tajnu čuvanu punih 25 godina. Milorad Pupovac je 90-ih poticao na agresiju i uvjeravao teroriste da se bori za međunarodno priznanje takozvane Krajine. Raskrinkana je još jedna velika nogometna laž. Doušnički biznis Zorana Stevanovića cvjeta uz pomoć izdajničke nogometne elite na čelu sa Davorom Šukerom. U Hrvatskom tjedniku pročitajte najnoviju kolumnu doktora Slavena Letice. Svakoga četvrtka u cijeloj Hrvatskoj. Hrvatski tjednik. Sve drugo je manipulacija. Gospodine Linić, evo, dugo sam vas to htio pitati ovako pred kamerama. Zašto je zapravo počeo onaj obračun sa gospodinom Brankom Šegonom i Tihomirom Kraljem
iz porezne uprave? Pa vidite, onog trenutka kad je državno odvjetništvo objavilo da nema nikakvih negativnih rješenja, štetnih za državni proračun, niti nezakonitog postupanja oko Spačve, onda je rečeno da državno odvjetništvo ništa nije našlo ni u mojim izjavama. Pa se steklo dojam da se ja nešto Milanovića optuživao. Ne, ja u dijelu koji se odnosi na brata Zorana Milanovića sam samo rekao da je to osoba koja je zloupotrebljavajući njegovo ime hodočastila u poreznu upravu. Imamo registrirano preko 130 ulazaka gospodina brata u poreznu upravu, prijateljici gospođi Nadi Čavlović Smiljanec, koja je bila šefica porezne uprave, sa zahtjevima da se riješe neke problematične stvari oko njegovih tvrtki, tvrtke njegovih prijatelja, ali da u to vrijeme zamjenici gospođe Smiljanec, među njima je bio i Tihomir Kralj, vrstan čovjek, vrstan stručnjak, koji su odbili, nikad nisu prihvaćali takva rješenja koje je on dogovarao sa gospođom Smiljanec. Da isto tako drugi moj suradnik, a to je Branko Šegon, koji inače procesuira i nadzire zakonitost poslovanja, također nije prihvaćao nekakve zahtjeve. I zato ja smatram da nije bilo kaznenih djela u onom dijelu što je on pokušavao provesti putem porezne uprave. I umjesto da je Milanović bio zahvalan da mu štitimo premijerski ugled zato što nezakoniti poslovi se ne rade, on je inzistirao da smijenim ta dva svoja suradnika. Vi dakle smatrate da je Krešimir Milanović na jedan zapravo tražio tamo od vaših ljudi da nezakonite radnje koje nezakonite radnje nisu prošli. Znači nije bilo nezakonitih djela u onom dijelu gdje sam ja vrlo jasno isticao, ali naravno ja nisam prihvatio da kvalitetne, solidne suradnike koje imam jednostavno sankcioniran i to je onda bio razlog da je krenuo konačni obračun gdje je on nasilno putem televizije smijenio Šegona. Dan danas on proganja Šegona. Samo se sjetite kad mi govorimo što je to policijski progon. Državno odvjetništvo utvrdi da nema nikakvih nezakonitih radnja vezano za Šegona, neku kredit iz HABOR-a prema tvrci nekadašnjoj koja je bila u vlasništvu Šegona. To državno odvjetništvo utvrdi da bi Ranko Ostojić kao šef policije koji nema što komentirati odluku državnog odvjetništva rekao ne, nije gotovo, bit će gotovo kad mi u policiji to velimo. Znači još se dalje prijeti? Prijeti i omalovažava i ponižava državno odvjetništvo. Znači to se zove policijski progon, jer jednostavno bitno je što Milanović reče, a ne što državno odvjetništvo reče. Tako da pitanje je da li je Spačva gotova. Da. Nije Spačva gotova. Dobro. Milanović još nije rekao da je gotova. A je li gotov Milanović? Pa, budimo iskreni, moje mišljenje da čovjek koji je vodio vladu, koja vlada nije uspjela niti jednu investiciju realizirati, koji nije uspio restrukturirati loše državne tvrtke, i koji je izgubio 200.000 radnih mjesta u svom mandatu sa 1.500.000 zaposlenih koliko smo ih preuzeli 2011. Mi ćemo krajem godine po proračunu Republike Hrvatske i njihovim projekcijama završiti na 1.300.000, što je izgubljeno 200.000 radnih mjesta. 200.000 porodica i sudbina je u ovih 4 godine izgubilo. Čujte, teško da to birači mogu oprostiti. Kad govorimo o ovim kreditima, je li točna informacija da postoji kaznena prijava koja se drži u ladici, a koja se tiče Krešimira Milanovića i njegove afere sa kreditom HBOR-a od gotovo 2 milijuna kuna za Miglu autopraone? Riječ je dakle o tvrtci čija je vlasnica formalno šogorica premijera Ivana Milanović. Postoji navodno kaznena prijava zbog tog spornog kredita, ali i zbog njegovog zatvaranja kroz ugovore o cesiji za najam jednog onak big boarda, jedne površine,
Podravka eto uplati ratu od 108.000 kuna i nikome ništa. Pa zašto Podravka ne bi moj kredit vratila ili vaš? Pa, a vraća kredite Krešimira Milanovića? Budemo iskreni. Kazneno djelo što je ta tvrtka dobila kredit ne postoji. I on ima po meni ista prava na kredit kao svaki drugi građanin. Kao i svaki drugi. Ali ostaje pitanje morala Milanovića koji tvrdi da Šegonov sin nema to pravo, a njegov brat nije njegova briga i on ne želi polagati račune. Znači, moralno upitan Milanović. A ovo ali vraćanje kredita? Ali, osiguravanje reklame iz Podravke, da, to je kazneno djelo koje se zove pogodovanje utjecajem. I nema dvojbe da kad znamo ko je predsjednik nadzornog odbora i blizak Zoranu Milanoviću, da brat ili ta tvrtka od Čogorice, bratove, nije dobila zato što je Podravka ocijenila da postoji interes da se reklamira, nego zato što je brato Milanović jednostavno brat od predsjednika vlade, pa se pogodovalo. To se zove kazneno djelo. Ali to je nešto što nisam ja otkrio, to je nešto što je polako izišlo u novine, to su novinari otkrili, a vidjet ćemo što će policijski USKOK po tome načiniti. Prema tome dijelimo, dobit kredit nije bilo kazneno djelo, imao je pravo na to, ali financiranje tog kredita iz Podravkinog novca nije bilo zakonito i to se može podvesti pod kazneno djelo pogodovanje utjecaja. Ono kad ste govorili da je obilazio, govorimo o Krešimiru Milanoviću, ljude u poreznoj upravi, tražeći neke protuzakonite aktivnosti, ne samo za svoje tvrtke, nego i za neke druge. Zašto bi to on radio za neke druge? Konkretno, zašto bi on to radio? Vrlo jednostavno, uvijek se to mislite radi da je uzimao za to novac? Pa naravno. Iz dobrodušnosti ili, ja bih rekao, prijateljskih odnosa, ne. Nego jednostavno iz razloga što bi se dobila određena imovinska korist. Ali kazneno djelo nije učinjeno, moji stručni suradnici nisu dozvolili takve propuste i kaznenog djela nema. Ja ne smatram da treba niti procesuirati pokušaj kaznenog djela, jer jednostavno svako ima mogućnosti pokušavati, bitno je da službe rade svoj posao. Ali je onda uvijek upitno zašto je i Nada Čavlović Miljanec kao predsjednica ili šefica porezne uprave dozvolila da se ovakvi prijedlozi pripreme. Je li točna informacija da vam je u jednom od razgovora gospodin Ranko Ostojić zapravo se povjerio da je Zoran Milanović od njega tražio da se ne procesuira i ne istražuje Nadu Čavlović Miljanec? Da. To mi se požalio, da ima ogromne probleme i ja sam čak to u svojoj prijavi naveo kad je u pitanje odbor za nadzor sigurnosnih službi Hrvatskog sabora, ali oni su smatrali da to nije bitno i da to ne treba istraživati. Prema tome, toliko da pokušamo reći što znači kad netko nešto pokuša reći oko negativnosti u vlasti. Prema tome, ne bi se vraćao na tu priču. Ostaje na teret ljudi u Hrvatskom saboru koji su se priklonili tome da ne treba procesuirati. I evo još jedno pitanje vezano uz ovu temu. Ja ovdje imam neke dokumente. Riječ je o nekoliko tvrtci čiji je direktor Krešimir Milanović. Riječ je evo, u jednom o podacima iz 2013. Tvrtka Modestus u blokadi je bila 656 dana. Tvrtka nema ni jednog zaposlenog u 5 godina. Iskazana zarada je 500 kuna. U bilanci ima 27 milijuna kuna. Ima još tu i tvrtka Magnitudo. 707 dana blokade. Neto radni kapital 18 milijuna kuna. Pa ima još jedna tvrtka preko koje sada posluje. I još jedna tvrtka. Kako je to sve skupa? Evo, ja sam laik, ja sam novinar, ja to i ne moram znati. Moje je da prikupim ovakve dokumente i da ljude koji znaju pitam. Kako je moguće biti toliko u blokadi, mijenjati tvrtke, vrtiti takve milijune bez jednog zaposlenog?
Je li to samo hrvatska specifičnost? To je samo hrvatska specifičnost. Jel, budimo iskreni, to je određeni problem hrvatskog pravosuđa. Jel onog trenutka kad vi ne plaćate obveze, vrlo brzo nakon toga tvrtka je trebala biti gurnuta u stečaj i likvidirana. A osobe koje se s time bave trebale su itekako imati problema kod registracije nove firme, pogotovo ako nisu platili radnika ili ako nisu platili poreze. To se nažalost u Hrvatskoj ne dešava. To je razlog zašto se išlo sa predstečajnim nagodbama, da se nedostaci u pravosuđu, a to je efikasnost u rješavanju dugova. Jer dozvolit ćete, preko 44 milijarde kuna je bilo nenaplaćeno kad smo mi krenuli sa predstečajnim nagodbama. Sad je to polako palo na 32 milijarde kad je u pitanju trgovačka društva i privatni sektor i dali su efekata. Prema tome, da još ubrzamo postupke i da počnemo sankcionirati one koji ne daju plaću radniku, kasne u plaći radnika, i da isto tako sankcioniramo one koji ne plaćaju svoje porezne obveze, mi bi tog trenutka imali više reda i veću sigurnost ostalih privatnika koji su... Smatrate li da je vašim odlaskom to zapravo ugroženo? Evo sad čujemo opet vijesti da se ponovo pojavljuje ta financijska nedisciplina. Pa ja vjerujem da bi se sad možda moglo, iako budemo iskreni, 7.500 zahtjeva je obrađeno, samo 2.200 je krenulo u spašavanje. Svih ostalih 5.300 su za likvidaciju i stečaj. Ali je bitno da valjda je netko shvatio da treba gurnut banke u otpise veće, da treba otpisati više poreza, jer vi ne spašavate vlasnike. Vi ipak spašavate radno mjesto. Vlasnici polako nestaju. Ako vlasnici nisu promijenili vlasnika, nema dokapitalizacije, sve su to problemi koje će se opet vratiti. Prema tome, da smo imalo bili odgovornije, da smo kao društvo pozitivno razmišljali o tome kako osposobiti pojedino trgovačko društvo, jer je vrijedno radno mjesto koje je tamo, mi bi imali daleko bolje rezultate. Mi bi imali daleko veći broj zaposlenih. Prema tome, ja se samo nadam, kako sad više nema Slavka Linića, da će neko shvatiti da je to instrument koji treba koristiti i jednostavno sa bankarskim sustavom zaista se boriti za svako radno mjesto. Vi mislite da ministri poput, ne znam, Branka Grčića, Gordana Marasa i sličnih to shvaćaju? Pa, nažalost, ne. Moje mišljenje, ne. Ali recimo, ministar financija Boris Lalovac je radio na tim poslovima. Očekujem da će on u biti biti malo agresivniji u spašavanju radnih mjesta. Što će biti sutra? Kad smo sad pričali sve o ovoj, o ovim zlouporabama, evo, nadam se da je to možda naša zadnja emisija na tu temu, da će biti sve manje i manje tih slučaja, pa ćemo pričati o drugim stvarima, ali oni su išli u progon ljudi. Inaugurirali su jedan scenarij za kojeg je teško očekivati da će ga se HDZ, kad je već tako lijepo servirano, sve skupa riješiti. Imaju li razloga za brigu, recimo, gospoda Jakovina, Zmajlović, Ostojić? Što vi mislite? Što će biti na kraju krajeva i sa Krešimirom Milanovićem? Budemo iskreni, ne bi ja volio da se to događa. Ali jednostavno, bavit ćemo se stalno kriminalom, stalno ćemo o Dobro, Hrvatskoj stvari. Ako je kriminal stvara... počinjen, recimo u Zmajlovićevom resoru, govorili ste o Vargi. Dobro, ja Zmajloviću zaista ne mislim dobro, jer čovjek koji vrati državne prostore i useli se u prostore svog prijatelja je taj koji je načinio štetu. Ali ne ulazim. To ja ostavljam pravosudnim tijelima. Ali neće biti dobro da se bavimo samo time. Mi šaljamo poruku građanima Hrvatske da se ništa bitno ne mijenja. Mi govorimo građanima da ćemo se baviti policijom, policijskim istragama, a ne kako ćemo njeno osigurati radno mjesto. Znači, mi bi morali polako se odmaknuti od svega toga. To ne smiju biti prve vijesti. To ne smiju biti najvažnije vijesti u Republici Hrvatskoj. Najvažnija vijest mora biti je li neko radno mjesto otvoreno, je li neka investicija započela, koliko će to biti novih radnih mjesta, je li su plaće, jesmo li najviše
načinili da više nemamo tvrtke koja ne isplaćuje plaću. Znači, kad nam to postane osnovne teme, tada će efikasnost policijskog sustava i pravosuđa biti daleko veća i po meni osnovno je. Treba najprije pripremiti argumente, dokumentirati i na neki način krenuti u postupke. Jer ako krenemo na isti način, pritvaranje, pa 2 godine pripremanja optužnice, mi ćemo u Hrvatskoj imati toliko negativni imidž da nikad nitko u Hrvatskoj neće doći poslati. Evo, predsjednica je htjela možda i o tome razgovarati sa premijerom, možda o tim pozitivnim stvarima, međutim, on naprosto nije htio otići na razgovor s njom. Da ste vi bili u prilici, evo, biti na njegovom mjestu, biste li vi otišli? To je Milanović. I ja bih građanima Hrvatske probao vrlo jasno reći. Postoji Milanović koji misli da je Bog u Republici Hrvatskoj. Milanović ne priznaje ni predsjednika Sabora. Milanović nije priznavao ni bivšeg predsjednika države Josipović. Milanović ne priznaje ni pravosuđe, a najmanje predsjednicu Ustavnog suda. Znači, Milanović misli da se svijet vrti samo oko njega, da samo on može odlučivati i da su mu svi drugi nebitni i da on može s njima raditi što god hoće. On je tu svoju politiku, taj svoj način razmišljanja i djelovanja sada okrenuo i prema novoj predsjednici države, gospođi Kolindi Grabar-Kitarović, i želim joj poslati poruku: ti za mene nisi nitko. Tvoja me funkcija ne zanima. I on se tako ponaša. Građani Hrvatske moraju ocijeniti je li to prihvatljivo ponašanje. On je, kažete, čak i prema gospodinu Leki, koji je ovako jedan... onako ne priznaje. Fin gospodin. Ne priznaje i on ne komunicira s njim. Ne razgovara. Ne. Za gospodina Milanovića postoji njegov vjerni drug, a to je gospodin Peđa Krbin, i što god treba u Saboru, on preko njega organizira. To je ono što ja znam. Prema tome ne želim, nego želim da građani Hrvatske znaju da je to neprihvatljivo ponašanje. To nije demokratsko ponašanje. Jer svako ko obnaša određenu vlast je taj koji treba sudjelovati u ovakvim stvarima. I normalno je, kad imamo problema sa prekomjernim deficitom, strukturnim problemima, previsokim vanjskim dugom, da se jednostavno više komunicira, više razgovara. I to je interes u građana Hrvatske i poduzetnika Hrvatske. Jeste li... Sukobi nisu rješenje. Jasno. I to je ono što u ovom trenutku ja mogu i razumjeti zašto to posebno potencira gospodin Milanović, jer njegovo će biti osnovno na izbore izići sa politikom straha. Nekad je to radio Sanader sa politikom straha od crvenih. Sada Milanović od politikom: oni su lopovi, mi smo jedina brana da ti lopovi se ne vrate. To je ono, da, ili mi ili oni. Tako je. Prema tome... Zastrašuje to ljude. Tako je. Politika zastrašivanja, ne politika rješavanja problema u Hrvatskoj, kako riješiti životne probleme u Hrvatske, kako osigurati radno mjesto, sigurnu plaću, sigurnu mirovinu. I to je naš najveći problem. Da ulazimo toliko podijeljeni i da približavanja u politici, komunikiranje u politici nema. Zato ja ocjenjujem da je potez predsjednice države na mjestu, a Milanović samo pokazao da je ostao isti i koja mu je strategija u izborima. Evo, isteklo nam je vrijeme, ali možda, možda će neko to shvatiti kao šalu, a možda i neće. Stvarno su mi ljudi rekli da on dugo spava i da je i prije, kad ste vi bili u vladi, imao problem dolazaka na rano jutarnje sastanke i općenito na posao, jer je prerano. Da je predsjednica možda sazvala sastanak u 2 popodne, mislite da bi možda... Je li moguće da to može biti razlog? Ne, nije to razlog. To je, ja bih rekao, dobra šala na njegovu radnu energiju. I dapače, ja se slažem sa tom šalom, ali ipak je problem daleko, daleko dublje. Dublje je u njegovom poimanju demokracije, u njegovom poimanju obnašanja vlasti i odgovornosti prema gospodarstvu i građanima. Gospodine Liniću, hvala vam lijepa na gostovanju u Bujici. Zvaćemo vas još. Želim vam i uspjeh, evo, u vašem projektu, u vašoj izbornoj jedinici, vaše nezavisne liste. Hvala vam na gostovanju. Hvala vama.
Drage gledateljice, poštovani gledatelji, bilo je to sve za danas. Na kraju emisije, evo, dužan sam gledateljima jednu važnu obavijest. U petak, dakle za dva dana, u 19 sati, don Ante Vasilić u crkvi Svete Mati Slobode na Zagrebačkom Jarunu predvoditi svetu misu za Veljka Marića, kojeg su prije točno 5 godina, 18. travnja 2000. kidnapirale srpske vlasti. On je u zatvoru u Srbiji. Njegova situacija uopće nije dobra. Misa će biti za njegov povratak i ozdravljenje, a skupljat će se i dobrovoljni prilozi za njegov obitelj. Dakle, u petak u 19 sati dođite, dragi gledatelji, na svetu misu u Svetu Mati Slobode. Bilo je to sve za danas. Vidimo se za točno dva dana u 20 sati i 5 minuta ponovo u Bujici. Nadam se da vam je i današnja emisija bila zanimljiva. Doviđenja.